Drage Livanjke, dragi Lidnjaci, posebno vi koji veliku pažnju posvećujete vašim okućnicama, svi drugi dragi gosti ovoga našeg malog, ali i lijepog grada, lijepog po mnogo čemu, dragi gosti koji ste došli iz Splita, dragi turisti koji ste posjetili naš grad, dobro večer još jednom i dobrodošli na 15. nazovimo tako, Kulturu i cvijeće. Kultura i cvijeće manifestacija turističke zajednice koja posvećuje pozornost, motivira, nastoji evo od vas svi koji imate prigodu vaše okućnice urediti za prvotno vas, vaše obitelji, a tako i za sve one koji imaju prigodu to vidjeti. Manifestacija evo koja se, kao što rekoh, uspješno održava 15 godina. Zahvaljujem svima koji su na bilo koji način pomogli da evo i ova večer u prekrasnom ambijentu našeg parka i ovdje na terasi hotela Park doživi proglašenje najboljih. Naše prekrasne djevojke predvodi Antea Radić. Njena smo ime posebno rekli zato što je ona prošlogodišnja pobjednica najljepše Eko haljine, dakle pobjednica 14. događanja Kultura i cvijeće. Još jednom molim evo da nam se predstavi Antea Radić, prošlogodišnja pobjednica. Njena haljina ukrašena je gladiolama i ružama Krtlarije Šarić. Broj 1, 2, i tako 9 djevojaka. Ipak, moj prijedlog da glasno napravite za drugi krug, kada će djevojke jedna po jedna se ipak detaljnije, dakle predstaviti, odnosno gdje smo ih malo detaljnije. Hvala lijepo za podršku.
Jedni jekni udalo se, radosti, moja lepa radosti, to se krije zakona nije, ako nije, ne se ovaj narod smije. Svira Linđo, nemoj stati, svako će ti dukat dati. Neko dukat, a ja dva, neću svira pa. Aj se! Baci vino vivo!